Portreti nepoznatih žena. Nije posve jasno zašto su otišle iz ovoga grada. Sklerotične žene koje hodaju s tjemenom ispred tijela. Na neobilježenoj stanici ušle su u autobus koji prevozi učenike iz pokrajnjih mjesta i nestale. Pravokutne žene koje pristaju u svaki ugao kuće. Kuhale su u obliku izvrnutog L i određivale prognozu držeći pouzdanim znakom smjer prozirnih dlačica na potiljku. Gradska je uprava prva primijetila izostanak upita o popravku javnih površina. Molbi da se zatrpaju krtičnjaci u središnjem parku i da se stari šljunčani sloj pločnika zamijeni novom smjesom pijeska, glađom i sigurnijom. Šimun iz elektroservisa preko puta 9 godina utišava radio kada se u kasnim popodnevnim satima iz suprotnoga smjera nanovo ukaže vozač jutarnje linije. Ali žene Galioti ne izlaze. I nigdje ne vidi revoltirani luk njezinih leđa. Večeras će opet žalostan upaliti neonski natpis: sve vrste popravaka.